je bila priča da je dogovor da se nastavi suđenje u Hrvatskoj. Ministar Grlić Radman istupa i daje ovu izjavu da su oni a priori nevini i tada se događa zaplet. On im je u biti otežao. Zašto to ministar radi na takav način? Zašto se ponaša? Koga on štiti? Je li netko u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova uključen u lažiranje dokumentacije i svega ostaloga? Jesu li naši sudovi tu zakazali? Je li netko u MUP-u zakazao? Koga se ovdje štiti? Ali ja imam osjećaj kao da nisu članovi Možemo upleteni u ovu aferu, nego članovi HDZ-a. Tako se HDZ ponaša Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, ministar Grlić Radman i premijer Plenković. Dakle, to je moj dojam.